Hoćete vrata, gospod. S doktorima klaunovima u dječju kliniku stigao je smijeh. Jeste ti uljepšali dan klaunovi? Da. Najbolji mi bio vatromet. A dan nisu uljepšali samo malim pacijentima, smijali su se svi. Ovo je baš jedna lijepa gesta i prekrasno. Da, to treba. Čim vidimo djecu da živnu unatoč svoj toj terapiji i svemu, zaista smo presretni i prezadovoljni. Vi ste doktor, jel da? Ne? Ja sam klaun. A obojica pomažu ovoj djeci. Jedan lijekom, drugi smijehom. Upla! Instrumenti na mjestu. Torba moja, doviđenja. Pa. Klaunovi doktori udruga je koja spojem humora i igre pruža psihosocijalnu podršku ljudima koji su bolesni i pate. Meni to znači sve. Poslije kao puna baterija i išla oko svijeta 3-4 puta. Pokušavaju u stvari na drugačiji način donijeti to zdravlje, prvenstveno zato što je smijeh životna radost i to je nekako i naša misija. Misija koja više od 2 godine uveseljava one kojima je to najpotrebnije.